Koliko je svinja dosad organizirano u Osječko-baranjskoj županiji? U Osječko-baranjskoj županiji, koliko ja znam, do vikenda bila je eutanazija 83 svinje. Za vikend nemamo novi sumnji, no pričekat ćemo današnje podatke. Dakle, riječ je o tri naselja u općini Semenci. Što se tiče Vukovarsko-srijemske županije, tu je broj poznat, mi transparentno komuniciramo, javljamo se skoro na dnevnoj razini s priopćenjem. Možemo samo reći da mi sada već 10 dana bilježimo određenu stagnaciju u Vukovarsko-srijemskoj županiji, par slučajeva dnevno, no treba biti oprezan, strogo poštivati naredbu, veterinarske preporuke, struku, pa evo vjerujemo da ćemo što prije uspjeti suzbiti bolest, odnosno preći iz faze epidemije u neku drugu. Posljednji broj slučaja u Vukovarsko-srijemskoj je to svjedočio o jednoj blagoj stagnaciji. Da je vodeća u svinjogojstvu. Pa evo, prvo treba spomenuti da je rješenje o zoni, o proširenju postojeće zone izdano kao što je treba biti u žurnom roku. To znači da one jedinice lokalne samouprave, odnosno naselja koja su ušla u zonu, su postale dio i naredbe zabrane premještanja osim u nekim posebnim slučajevima jer smo mi ishodili sustav izuzeća za zatvorene sustave koje poštuju potpunosti biosigurnosti, zabrane korištenja takvog mesa. Mesa od svinja iz zone, osim po prilogu 7 uredbe 6870 iz 2020. godine koja govori o posebnim oblicima prerade. Dakle, meso od svinja bez kliničkih slika, bez ikakvih sumnjivih pokazatelja će se naravno moći koristiti dok vrijedi ova regulativa na jedan poseban način kao što se radi u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Koliko još uzoraka na analize, koliko rezultata čekate? Pa koliko ja znam, evo, nadam se da ne griješim, mislim da je 7 gospodarstava bilo u ispitivanju. Evo, vidjeti, mi ćemo da danas službeni podatak. Koje mjesta? Rekli ste općina Semenice, ali... Sva su tri naselja u općini Semenice. To je to. Evo mjeseca može biti za Novo TV, na sastanku u Gudincima, svinjogojcima ste rekli da za bolest u Vukovarsko-srijemskoj županiji niste krivi, ali da će ulazak u Osječko-baranjsku županiju biti vaša odgovornost. Ma ne, nisam to rekla. To uopće nisam rekla. Mislim da sam se izjasnila. Dakle, to je potpuno, evo ne znam kako, krivo citiranje moje izjave. Mi smo se malo osvrtali na sve ono što smo radili u Osječko-baranjskoj županiji, što možda nije bilo dovoljno poznato. Osječko-baranjskoj županiji smo mi odmah na početku proglasili zonom visokog rizika. Dakle, odmah je uspostavljena suradnja sa nadležnom policijskom upravom, sa policijom i u toj županiji. Na početku epidemije u Vukovarsko-srijemskoj obavljen sastanak sa županijom, poslati su materijale, leci, podaci o kategorijama, gospodarstvima i mi smo se zahvalili županiji isto tako na dodatnoj podršci našim naporima. Naravno je tada već osnovani lokalni stožer kojim je na čelu veterinarski inspektorat. Pa smo se nastavili na neke određene konstrukcije, ja sam se evo, malo ironično osvrnula pa sam rekla meni se čini da će, ako virus ne uđe u Osječko-baranjskoj županiju, svatko biti zaslužan osim Ministarstva poljoprivrede, a ako uđe da će biti kriva ja. I to je moja izjava, a kao što sam neki dan se osvrnula na ovo, po reakcijama svih, manje više skoro svih sudionika, rekao bih da su me shvatili točno onako kako sam izgovorila. Još kod pitanja.